Inače, MOL se prije nekoliko dana pohvalio činjenicom da njihov Miro Bulj vodi grad Sinj kao jedini grad u Hrvatskoj gdje nisu uvedene COVID potvrde, no kako doznaje Dnevnik Nove TV, jučer ih je posjetila inspekcija. Uključujemo gradonačelnika Miru Bulja. Gospodine Bulj, dobro večer. Dobro večer vama i vašim gledateljima. Inspekcija dakle ušla u Sinj. Što je utvrdila? Pa došli su da utvrde što su utvrdili. Pitaćete njih, naravno da očekujem rješenje. Ali najmanje je pitanju Sinj i ja. U pitanju je cijela Hrvatska i besmislene protuustavne COVID potvrde koje nisu dale nikakve rezultate po pitanju širenja zaraze, sprječavanja širenja zaraze, nego naprotiv vidimo da je sve veća i veća zaraza isključivo zbog toga što COVID potvrde nisu garancija sprječavanja širenja zaraze, poglavito u našim bolnicama, nisu zaštitili bolnice, zdravstvene djelatnike, domove za starije. Znači, COVID potvrde su besmislene i očekuje naravno da se što prije raspiše referendum, jer očito Andrej Plenković i vlada žele odugovlačiti proces raspisivanja referenduma, onoga što hrvatski građani žele, a to je prikupljeni potpisi da narod odluči. Zbog čega se boje naroda u ovim besmislenim mjerama, to će trebati pitati one koji bi trebali raspisati referendum. S obzira na ove vaše stavove, inspekcija, činjenica je bila u Sinju. U čemu je bio problem? U COVID potvrdama, u maskama? Pa u maskama je problem kod gospodina Beroša kada ide kod urara u javni prostor pa pije s njime kavu bez maske cijelo vrijeme, to je 2 godine već traju maske, međutim očito inspekcija ne treba ići kod njega. Pa naravno, to je poznato da COVID potvrde u gradu Sinju iz potrebe. Grad Sinje svima omogućuje testiranje cijepljeni i necijepljeni i to je ono što cijelo vrijeme upozoravamo. Da je testiranje bitno i vidimo da je problem zbog toga što su ljudi sa COVID zarazama, to jest u mome gradu Sinju, u gradskoj upravi, COVID zarazu je donijela osoba i proširila se koja je bila cijepljena 2 puta i uredno se pridržavala mjera, a imala je COVID potvrdu. Što znači, ja onaj koji se testira, znači sam ugrožen, mi koji se testiramo, u tom slučaju nismo cijepljeni ili drugi građani su ugroženi. Tako da su COVID potvrde alat za širenje zaraze. Kome to treba i vrijeme je napokon da se raspiše referendum i da se prekine raditi od ljudi i ovce. Gospodine Bulj, prema našim saznanjima dobili ste kaznu od 30.000 kuna, je li to točno? Pa to ćemo vidjeti, rekao sam, usmeno nekako rješenje je dato, to ćemo vidjeti i najmanje je bitno koliko će Miro Bulj dobiti kaznu. Bitno je što naroda čine ovce od Vukovara, Zagreba, Dubrovnika, Rijeke, Splita, Zadra, Šibenika, jer COVID potvrde nisu mjera koja sprječava širenje zaraze. Ponavljam, liječnici, medicinsko osoblje nije zaštićeno i bolesnici, jer COVID potvrde cijepljenih ne garantiraju da se neko zarazi. Mi smo upozoravali cijelo vrijeme da je potrebno testirati imunokompromitirane, gdje su imunokompromitirani ljudi nalaze. Ponavljam, staračke domove, da, naše bolnice, ponavljate se, gospodine Bulj. To se nije radilo i sad imamo proširenje. Jasno, shvatili smo. Recite ova kazna, ko bi to na kraju trebao platiti, građani ili možda vi osobno? Pa bilo koju kaznu u ovom slučaju ću platiti ja, tako da neće biti na teret građana, ali opet ponavljam, ovo nije, ne bojim se ja, nikakvih kazni, za ovo mi je žao što manipuliraju hrvatskim narodom kroz COVID potvrde, koja je mjera koja očito ne daje nikakve rezultate, nego naprotiv. Činjenica je da ljudi koji imaju COVID potvrdu šire zarazu. Znači, vrijeme ukidanja tih besmislenih COVID potvrda, jer ja u svom slučaju u Sinju, brojni ljudi koji nemaju dovoljno sredstava i novca da uđu u FINU, da bi se testirali, jednostavno dolaze kod mene da i nađe rješenje za taj problem. Prema tome, vrijeme je da se ukinu te besmislene COVID potvrde ili da se raspiše referendum. A to, kolika će biti kazna Miru meni osobno i u gradu Sinju, taj kod provjeravanja zna se, evo, može se doći kad god hoćete. Dobro, u svakom slučaju vi ju namjeravate platiti, kolika god da bude. Pristojan odnos i ja. Gospodine Bulj, hvala vam lijepo na gostovanju. To je moja obaveza, ja se toga ne bojim, ali nije to problem naše Hrvatske. Problem su COVID potvrde, besmislene. Hvala vam lijepo još jednom na razgovoru.